Došli smo razgovarati između ostalog i jučer smo bili na razgovoru na aerodromu Niš o mogućnosti nekakvih letova, kažem za sad još mogućnosti da ne prejudiciramo ništa. Vrlo važno naglasiti da je avioprijevoznik taj koji riskira jako puno pri uvođenju linija i smatram da ga je potrebno potaknuti sa obje strane, i sa strane Riječke regije, sa strane Pirotske, odnosno Niške regije. Ovo je jako dobro gravitacijsko područje i uvjeren sam da s obzirom na položaj u odnosu na aerodrome Sofija i Niš, i jedni i drugi nekako obuhvaćaju Pirot u svoje gravitacijsko područje i ističu kao svoj potencijal. Mogu reći da su regije poprilično slične, Riječka i Pirotska, odnosno Niška, jer i jedni i drugi, konkretno otok Krk, prva asocijacija je industrija više nego turizam. Inače, otok Krk, s druge strane, sudjeluje sa nekih 6-7% ukupnog hrvatskog turizma, tako da ne može se baš pričati o tome da je industrijska regija. Znači, pored toga što očekujemo u području industrije nekakve poslovne putnike, koji bi možda preko rijeke nastavili svoje putovanje, s druge strane očekujemo turizam u jednom i u drugom smjeru. Prije ovog puta pokušao sam, to je nekako prva impresija, pitati svoje upućene na što im prvo Pirot asocira, jer to je ono što je vaš brend. Znači, Rijeka još uvijek pokušava i nastojimo, za razliku od nekih drugih razvikanijih jadranskih odredišta, razviti svoj brend i definirati što točno nudimo na tržištu. Međutim, ja mislim da ste vi jako dobro istaknuti u smislu što, kažem, prva asocijacija mora biti to što je ljudima, što ljude povezuje sa Pirotom i mišljenjem o Pirotu. I poljoprivredna proizvodnja, zašto su kolege možda puno, odnosno daleko kompetentniji od mene da razgovaraju, ali evo, kažem, i nekakva poljoprivredna proizvodnja i turistički sektor, imate tu jako lijepo skijalište, tako da vjerujem da turizam može biti razvijan u oba smjera. Naravno, ponavljam, avioprijevoznik je taj koji najviše riskira i treba ga potaknuti jednako kako s jedne, tako i s druge strane.